Sjećate se onog filma I Know What You Did Last Summer? Pa danas digitalni agenti već znaju gdje će gosti putovati sljedeće ljeto. Pitanje je samo, znaju li ko ste vi? Jer u novoj eri putovanja više ne biramo mi destinacije, biraju ih naši digitalni asistenti. Dok mi još raspravljamo o cijenama kugli sa sladoleda, jel ima više ili manje turista, umjetna inteligencija već rezervira hotele, planira itinerare i odlučuje tko će uopće biti ponuđen putniku kao izbor. Dobrodošli u eru Agentic AI-a. U toj novoj stvarnosti putnik više ne pretražuje, nema više googlanja, sve se događa unutar jedne platforme i jednog razgovora, od faze scenaranja, planiranja do rezervacije ili kupnje. Njegovi personalizirani digitalni asistenti to čine za njega. Uče iz naših navika i djeluju u naše ime. Odabrat će i predložit će one destinacije koje su vidljive AI agentu, one koje razumije i koje podatke vidi. Ako je destinacija više od mjesta, a je, jer destinacija nije jedna točka nego kružnica i sve što se nalazi u njoj, postavlja se više pitanja. Kako se uopće pozicionirati u AI ekosustavu? Jesmo li AI agenta naučili tko smo? Kako ćemo destinaciju predstaviti digitalnom agentu i zašto bi nas odabrao kao opciju? Moramo znati da Agentic AI ne traži razglednice niti poruke. Traži strukturirane podatke, meta tagove, semantički kontekst i otvorene API podatke. U eri u kojoj AI vodi razgovor umjesto putnika, pitanje više nije kako ćemo privući gosta, nego što nama zna njegov personalizirani digitalni agent. Jesmo li spremni govoriti jezikom umjetne inteligencije u novoj paradigmi turizma? Upravo o tim pitanjima vode se globalne rasprave, a Hrvatska kao jedna od vodećih europskih turističkih destinacija mora biti njegov aktivni sudionik, a ne pasivni promatrač. Ne zaboravite, AI ne razumije emocije, ali itekako razumije podatke. Upozorenje! Digitalni agenti već odlučuju kamo goste putuju. Prije upotrebe provjerite jesu li vaši podaci ažurirani, web stranica strukturirana, a sadržaj razumije umjetnoj inteligenciji. Moguće nuspojave uključuju povećanu vidljivost, bolje pozicioniranje i lagani porast dolazaka u presezoni. Prije nego što vas AI zaboravi, ažurirajte web stranicu.